iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme u učenicima se porodi misao tko bi od njih bio najveći. Znajući tu misao njihova srca, uzme Isus dijete, postavi ga uzasa i reče im tko god primi ovo dijete u moje ime, mene prima, a tko mene prima, prima onoga koji me je poslao. Doista, tko je najmanji među vama svima, taj je velik. Prihvati Ivan i reče, učitelju, vidje smo jednoga koji u tvoje ime izgoni zloduhe. Mi smo mu branili jer ne ide za nama. Reče mu Isus, ne branite, tad nije protiv vas, za vas je.